adventsku svijeću. Tako je, svijeću ljubavi. Znate, malo sam lutala gradom. I gledala i razmišljala. Što si vidjela? Čemu si razmišljala? Odgovor na oba vaša pitanja je ljubav. Vidjela sam ljubav i razmišljala sam samo o ljubavi. Čekajte, kako se to vidi ljubav? Ja sam mislila da je ona skrivena u srcu. Itekako se vidi. Vidi se po plodovima. Recimo, vidjela sam ljubav kad je mama Maja tješila kćerkicu koja je pala. Vidjela sam ljubav i kad se tata Igor nije naljutio kad ga je mali sin zalio sokom. Vidjela sam ljubav i kad je Sara podijelila čokoladicu sa svojim bratom, iako je on svoju već pojeo. Vidjela sam ljubav i u Sonji koja šeće svojega psića. Ljubav se vidi u svemu što ljude spaja, u svemu što ih potiče da čine dobro, u svemu što ih pokreće. Pa baš ljubav vuče glumca da glumi, pjevača da pjeva, sportaša da trenira i učitelja da poučava. I ljubav nas potiče da putujemo i da darujemo, čak i da se nečega odreknemo. Tako je, a ja sam danas vidjela da stanovnici našega grada dobro znaju što je ljubav i da se ljubav ne kupuje i ne trži. I znaju da ljepše su boje kad se gledaju dvoje. Ljepše su i ptice kad je lice uz lice. Ljubav bi trebala u svim školama biti predmet glavni, da su svakim danom na rasporedu Romeo, Don Juan i junaci njima ravni. Ali ljubav ne mora samo značiti vezu između dvoje ljudi. Možemo voljeti svijet, prirodu, životinje i svoj dom. Kao u onoj divnoj pjesmi o Ježurki koji kaže: ma kakav bio moj rodni prag, on mi je ipak mio i drag. A kako su mu se samo smijale one životinje koje ne znaju šta znači ljubav prema domu. Ljudima ljubav ponekad može izgledati kao ludost. Ali ako ljubav nije ludost, onda nije ni ljubav. Napisao je netko mudar. Ljudima ljubav ponekad može djelovati smiješna, jer nas tjera da vjerujemo u nemoguće. Ali samo ako vjerujemo u nemoguće, ono će postati moguće. I zato se ne smijemo smijati zaljubljenima, ma kakve god ludosti oni činili. Upravo tako. Ljubav nije nepristojna, ne traži svoje, nije razdražljiva, ne pamti zlo. Ljubav je velikodušna. Ljubav nikad ne prestaje. Ljubav nikad ne prestaje. Ljubav nikad ne prestaje. Idemo onda zapaliti svijeću i podsjetimo na ljubav one koji su od briga možda na nju zaboravili. Podsjetimo ljude da ljubav liječi, a mržnja truje. I podsjetimo ih da ljubav daje snagu, a strah je oduzima. Da ljubav treba dijeliti i dijeliti, jer što više dajemo, to i više imamo. I još vam samo jedno moram reći. Reci nam! Reci! Jako vas volim.